Prije početka vježbi upoznat ćemo se sa tri osnovna pravila koja su bitna u toku izvođenja vježbi. Prvo pravilo je neutralan položaj zdjelice. Kod bolova u leđima i lošeg držanja dolazi do promjene pozicije zdjelice, gdje odlazimo u previše lordotično držanje ili suprotno od lordoze, gdje se smanjuje lumbarna lordoza, što dovodi do drugih problema. Znači, neutralan položaj je između te dvije pozicije, koje ujedno i poboljšava naše držanje. Drugo pravilo je pravilno disanje i aktiviranje dubokih trbušnih mišića. Za početak udahnemo, ispunimo prsni koš koji očekujemo da se proširi na stranu. Dok izdišemo, uvlačimo trbušne mišiće prema kralježnici i zadržavamo neutralnu poziciju zdjelice. Udišemo na nos, izdišemo na usta i istovremeno uvlačimo trbuh prema kralježnici. Ovo pravilo ujedno jača trbušne mišiće i pomaže održavanju neutralnog položaja i boljeg držanja. Treće pravilo je pravilo aktiviranja mišića zdjelice. Kod svake vježbe bitno je da se sjetimo i aktivirati te mišiće, jer oni pomažu jačanju trbušnih mišića i mišića kralježnice, koji ujedno sprječavaju bolove. Isto tako, kod poroda ovi mišići postaju slabi i mogu dovesti do urinarne inkontinencije. Način na koji ih aktiviramo je da zamislimo da nam je potrebna nužda, ali smo predaleko od WC-a i moramo stisnuti, a istovremeno podižemo mišiće prema prsnom košu. Znači, dok stiskamo, osjetit ćemo da se promijenio ton u mišićima trbuha, posebno blizu zdjelice. Znači, stisnemo i povučemo prema gore. Ima dva načina na koji se aktiviraju ovi mišići. Jedan je da se gura naprijed, što znači u toku nužde guraju se mišići dole, a mi hoćemo suprotno, povlačimo mišiće prema prsnom košu i stišćemo. Niko ne može primijetiti da su ovi mišići aktivirani, ali možete samo osjetiti da se ton mišića promijenio. Znači, stisnemo i povučemo prema gore i opustimo. Posebno je lakše to učiniti na izdah, dok istovremeno uvlačimo mišiće trbuha prema kralježnici, stišćemo i mišiće zdjelice i povlačimo ih gore. Možemo i vježbati ove mišiće posebno, tako da držimo 10 sekundi nakon što smo ih povukli i držimo dišući normalno, opušteno, i opustimo mišiće. Stisnemo, povučemo, držimo, dišemo normalno i opustimo. Ovu vježbu možemo izvesti i izolirano, bez drugih vježbi, tako da ćemo povući mišiće, stisnuti i povući prema gore, dišemo normalno i opušteno i držimo 10 sekundi. Normalna pozicija. Možete izvesti u sjedećem položaju, stajećem, ležećem, u bilo kojem opuštenom položaju. Prije početka vježbe najbolje je da se zagrijete sa brzim hodanjem, laganim joggingom ili vožnjom bicikle 5 do 10 minuta, a onda krenite u vježbanje na podu.